Materini, Bog te mazo, nisi normalan, brate. E, već sam mislio da mi fali nešto. Jedi gulo. A to pijem to napravi. Zvijezda Instagrama, sladak ko batak bez glave i kose. Di si, ljudino moja? Šta ima ljudino moja? Biću lego razbojnik, biću drumski razbojnik. Da, Nikice, stvarno, ovo plešću te stinkalo. Dosta mi je više tebe, tvoje gluposti. Ovdje imamo sve potrebno, dakle, dvije dikalice, imamo dvije maskice za dva natjecatelja, imamo dva prijevozna sredstva. Puno perija, imamo baby puder, odlično, imamo dvije maskotice, moje zeko, naravno, tanjurača. Predorovi. Cugao sam kod kuće, ali nisam puno, nisam se nacugao. S8000, 2500. Ovdje imamo jednu pilu. Ana, aha. Ovdje možete naći sve cijeli pribor za ubiti čovjeka. Nijemo da je za bancije. Tornado 2000. DJ za vrat ploču. Pusti modu. Došao sam u garaž. U garaž? Brat, naplatio sam garaž. Bacam znakove rukama, riđi kelen kele. Nosim Adidas. Merit se glava.
Jo. Dolazi, Dino. Gdje je Dino? Izbrate. Aha, reći treba. Ne, ne znam, sve ne uze. Šta ti znaš o snimanju? Brat, šta se napravio? Ovo mi je bio cilj na samom putu. Brat, šta se ja magarac, lebac ti ne dam. Znaš kako mi dobro je. Ja. I labavi može da zabavi. Da, i labavi može da zabavi. Brate, pašće ti lana. Tako je snimao dupe, sad to sam posla. Sina. Opa! Spoderman, brate. Kako ću jaja ostati? I od svega, za moćnih 10 kuna smo kupili gumene bombone. Patina. Gde pali gdje? Walks a thousand miles at your door. Brate, nema nekako.